Poštovani gledatelji, lijepo vas pozdravljam. Razmišljamo o biblijskim čitanjima druge korizmene nedjelje. Bitno obilježje Kristova nauka, a po tome onda i kršćanske vjere, trajna je zagledanost u nebesku budućnost. Isus je došao da navijesti kraljevstvo nebesko. Došao je od Oca k nama da nas k njemu dovede. Isusova vizija budućnosti je novo nebo i nova zemlja, život u zajedništvu presvete Trojice. Kršćanin ne smije biti zaokupljen pretežito zemaljskim, veli sveti Pavao. To je put propasti. Domovina je naša na nebesima, odakle iščekujemo spasitelja Isusa Krista. On ima moć preobraziti naše bijedno tijelo i suobličiti ga tijelu svome slavnome. Kritičari kršćanstva u ovome su vidjeli razlog da ga nazovu opijum za narod, jer misle oni da čovjeka udaljava od brige za zemaljsku domovinu. Otac vjere Abraham također je bio zagledan u bolju budućnost. Vjerovao je u Božje obećanja da će imati potomstvo, da će od njega nastati narod klanatelja jednom pravom Bogu, iako je to ljudski gledano bilo potpuno nevjerojatno djelo spasenja. Zapravo, dovršava se stvaranje čovjeka i svijeta koje je grijehom i smrću bilo narušeno. Preobraženje se događa na gori. Gora ima nešto ushićujuće u sebi. Ona simbolično predstavlja uzdignuće. Pogled s nje seže daleko, puno dalje od granica koje redovito gledamo putujući ovim našim suznim dolinama. Uspinjanje na goru predočava naš životni hod. On je zahtjevan, mukotrpan, ali vodi k visinama gdje će, nadamo se, život potpuno drugačije izgledati. Na tom putu predvodi nas Isus Krist. On zna kamo nas vodi i kako dospjeti do vrha. Put u nebo događa se po vjernosti Bogu ovdje na zemlji. I to je najtješnja veza nebeske i zemaljske domovine. Mi još nismo ono što trebamo biti. Ali kakvi smo sada, kako vjerujemo i kako živimo, o tome itekako ovisi kakvi ćemo biti. Preobraženje se događa u molitvi. Molitvom ulazimo u prisutnost Božju, te Boga uprisutnjujemo u svoj zemaljski život. Naše uzdignuće je djelo Božje. Ne možemo ga postići sami svojim silama. Trebamo moliti. Isus je već pokušavao svojim učenicima nagovijestiti što se ima dogoditi u Jeruzalemu, ali oni ga nisu pravo razumjeli. Muka naprosto nije bila u njihovim vizijama. Oni su htjeli ostati ovdje. Bili su uvjereni da se kraljestvo nebesko može postići bez žrtve. Ovim prizorom Isus im je htio dati svoju viziju budućnosti, podignuti njihove poglede preko zemaljskih granica, preko zemaljskih kraljestava, preko svih muka i suza, sve do neba gdje će čovjek biti preobražen u zajedništvu s Bogom i svima svetima. To je konačni cilj našeg zemaljskog putovanja. Sve drugo nije dostojno čovjeka. Međutim, put do konačnog preobraženja vodi preko jednog drugog brda, preko brda Golgote na kojem je Isus razapet. Valja s onoga sići i na ovo se popeti zajedno s Kristom. Jer On nam na križu omogućuje i pokazuje da i mi možemo već ovdje na zemlji biti zagledani u nebo, da nasljedujući njega i mi možemo dospjeti tamo gdje je On u svojoj slavi.